zaista ljudi svašta gube, novčarke kišobrane i zube. Nalij pera pamet šešire, ulaznice vrijeme papire, oblaci često gube kišu, leptiri cvijeće koje sišu, kažu da mrak potamni vrhunce, kada se s neba izgubi sunce. Okolo naokolo bijelog svijeta, kraj za početkom uvijek šeta. I kada potonu sve lađe, uvijek se neka splav nađe. Jednog dana, oko 11 sati prije podne, izgubljen je na dječjem igralištu jedan slon. Ostavljen je na pjesku, među kulama i dvorcima koje sagradiše djeca. Ostavljen kao kutija od šibica ili stare novine. A ipak, bio je to slon vrijedan pažnje, divno izvijene surle i baršunastog odijela koje ga je štitilo od magle. Ovako napušten i grubo zaboravljen, on nije mogao mirovati. I uputio se pješice u svijet, izazivajući posvuda čuđenje. A, nisam ja tek neka skitnica, bez kuće i zanimanja. Mene su voljeli i stari medvjed, i strašni lav, a osobito zelena gumena žaba. Tek moj vlasnik bio je neki nesmotren dječak koji me vodio na igralište kao da je to prašuma, a zatim me jednostavno zaboravio na pjesku. Da, slon je bio izgubljen, pa je odlučio da se ponovno nađe. Saobraćajac na raskršću zaustavio je zbog slona čitav promet i ljubazno ga uputio prema nalaznom uredu. Automobili su trubili sve snage, ali sve to nije bilo ništa prema tome kako bi trubio jedan pravi slon. Nisam znao da slonovi imaju prednost, pa nisu valjda ceste zoološki vrtovi. To reče mrzovoljni vozač svom suputniku. I zatim je opet počeo trubiti. Nije mu se uopće nikamo žurilo, ali možda je uživao u trubljenju. To on naravno nikad ne bi priznao, jer se osjećao vrlo ozbiljnim i važnim. Slon se međutim uputio prema nalaznom uredu i otvorio surlom vrata. Za stolom je sjedio čovječuljak i prebrajao kišobrane. Dobar dan, zeleni kišobran. Opet zeleni kišobran. Ove se godine gube zeleni kišobrani. Žao mi je, iako i ja sam izgubljen, zato sam se došao prijaviti. Tako mi je savjetovao saobraćajac. Nemoguće. Da li ste vi možda zeleni kišobran? Ne. Ili maramica s izvezenim slovima? Ne. Ili stara pisača mašina? Ne. Ili nalit pero bez tinte? Ne. Ili izgažena cipela? Ne. Ili tramvajski blok? Ne. Ili možda čak školska torba? Da ne, pa ja sam slon, zar ne vidite? Nema propisa. Za slonove nema propisa. Uostalom napisat ću predstavku. Još nismo imali takav slučaj. Ljudi pretežno gube kišobrane. Navratite, molim vas, za tjedan dana. O, a ja sam se toliko nadao. A što ću raditi tjedan dana? Izgubio sam vlasnika, stan i prijatelje. To se događa. Morali ste više paziti. Uostalom, dajte oglas u novine za rubriku Izgubljeno nađeno. Ljudi ove godine gube pretežno zelene kišobrane. Baš čudno. Slon izađe tužno iz nalaznog ureda. Počela je padati sitna kišica i mehani baršun njegova odijela već se slijepio. Koračao je polako i zagledavao u izloge. Gubio je ljepotu, ali i samopouzdanje. Ljudi više nisu obraćali pažnju na njega. Odjednom, kad je već izgubio svaku nadu, pred njim se zaustavi djevojčica. Dobar dan. Vi ćete se, dragi slone, prehladiti. Nije za vas ova strašna klima i moj djed ima zbog nje kostobolju. Pa što mi savjetujete? Ja sam običan beskućnik.
Nisu me htjeli zadržati ni u nalaznom uredu. To je nemoguće. Tako divan slon. Aha. Pođite sa mnom ako želite. Čitava kuća brinut će se o vama. O, vrlo rado, ljubka djevojčice. Nadam se da me nećete opet ostaviti na nekom pjesku. Znajte, vrlo je ružno biti izgubljen. I slon, razočaran, ogorčen, ali sad ipak vidljivo obradovan, pođe za djevojčicom. Ona nije pretjerivala. Stanovala je u velikoj kući. Bio je to zapravo neboder sa 25 katova. U svakom katu nalazila su se po 3 stana, a u gotovo svakom stanu po jedno dijete. O slonu se odjednom brinula čitava četa dječaka i djevojčica. Počeše ga nazivati slon iz nebodera. Ugojio se donekle i promijenio boju, ali čud mu je ostala ista. Nije se uobrazio, jer je mnogo patio, ali pomno izbjegava igrališta i pjesak. Zato ne vjerujem da ću ga opet sresti. Zbilja ljudi svašta gube, novčarke, kišobrane i zube. Nalaju pera, pamet, šešire, ulaznice, vrijeme, papire. Okolo, naokolo, bijelog svijeta, kraj za početkom uvijek šeta. I kada potonu sve lađe, uvijek se neka splav nađe,